Imala sam sjajan život, a onda se pojavila ona. Bile su mi četiri i više nisam bila jedinica. I naravno da me nisu pitali, želim li je i trebam li je uopće. Mislim, zar im nisam bila dovoljna, kako su mi to uopće mogli napraviti? Pamtim da je tata pripremio slavlje za susjede i pamtim da se nisam sjećala da je to isto napravio meni u čast. Izdajnik. Inače, tri tjedna je bila bez imena, a što se mene tiče, mogla je zauvijek biti to. A to mi je bilo stalno za petama. Uvijek druga. Mislim, stalno se mi to nabijala na nos. Bila sam bivša obiteljska zvijezda s doživotnim stokerom. I osim što mi je bila sestra, kakve sam ja veze imala s njom? Ja 8, ona 4. Ja 14, ona 10. Katastrofa. E, a danas, svi su ti bili važniji od mene. Cijelo djetinjstvo sam slušala. Popusti joj, starija si i pametnija. Pa znam, ali vi ste se igrali, a ja ispaštam. A danas? Danas kad me moj sin jedinac želi poniziti, posprdno kaže. Sestra ti je najbolja prijateljica. Ti si mi najbolja prijateljica. I jesi.